naša politika prema migracijama pa i prema BiH bazira se na međusobnoj suradnji. Suradnji između država, suradnji između naših policija. Ona je dnevna, kontinuirana, intenzivna i ostvaruje one temeljne rezultate, a to je sprječavanje nezakonitih migracija. Radi nas, radi naših državljana, našeg suvereniteta, našeg teritorija. Činjenica jest da se istočno-mediteranskom i zapadno, takozvanom zapadno-balkanskom rutom, sve više i više ilegalnih migranata kanalizira prema Bosni i Hercegovini. Lijep pozdrav. I u prvim mjesecima ove godine jača trend pokušaja ulaska ilegalnih migranata u Hrvatsku preko granice s Bosnom i Hercegovinom, ujedno najdužom vanjskom granicom Europske unije. Prošle godine evidentirano više od 8200 pokušaja, što je porast od 70% u odnosu na 2017. Organizirali su se i krijumčari ljudi koji na migrantima dobro zarađuju. Prema istraživanju mišljenja građana, HR rating, gotovo 65% ispitanika smatra da ilegalnim migrantima ne treba dopustiti ulazak u Hrvatsku. Malo manje od 27% otvorilo bi granicu. 8,6% neodlučno je. Gosti večerašnje teme danas su Josip Čelić, zamjenik glavnog ravnatelja policije, te vojni i sigurnosni analitičar s portala Obris.org, Igor Tabak. Gospodo, dobro vam večer, dobrodošli. Evo, za početak ću vas zamoliti da prokomentirate ove brojke koje smo čuli iz istraživanja HR rating. Zapravo, velika većina ispitanika ne želi migrante na području Hrvatske. Pa hrvatska policija, kad je to u pitanju, je vrlo jedinstvena. Mi nismo uopće u poziciji da komentiramo da li bi nešto moglo ili ne bi moglo, da komentiramo zakon na ovaj ili onaj način. Mi smo ga dužni provoditi onako kakav on je. Znači, mi moramo dosljedno čuvati granice Republike Hrvatske. Gospodin Tabak, kako vi doživljavate ove brojke? Pa ne čude me što se tiče ilegalnih migranata, ali ono što mene brine zapravo je činjenica da bojim se da ne bi bitna razlika bila ni kad se gleda i legalne migracije. Uh-huh. Dakle, Hrvatska, bojim se da uvelike nije spremna za dolazak ljudi koji će nam objektivno biti nužni u krajnjoj liniji s ovim iseljavanjem, s ovakvom demografijom, za održat privredu koju imamo, za održat mirovinski sustav koji imamo. Dakle, vidite koja je razina histerije zadnje vrijeme kad se turiste prijavljuje kao migrante. Uh-huh. Dakle, bilo je čitav niz takvih nekih čudnih incidenata koji pokazuju da je ta jedna društvena klima loša. Ne samo, ilegalni migranti, tu je stvar prilično jasna, ali legalne migracije i onda uklapanje takvih ljudi u našu privredu, u naše društvo, već je problem kad na livadi krene piknik imat veća skupina turista, to već budu prijave. A kamoli... Jasno, da. Gospodine Čelić, evo, nešto više od trećine ispitanika koji su protiv ulazaka ilegalnih migranata u zemlju kao razlog navodi povećanje nesigurnosti i kriminala zbog migranata. Vi ste predstavnik policije, koliko je zbog prisustva migranata na području Hrvatske povećana nesigurnost i za koliko je povećana stopa kriminaliteta? Imate li konkretne brojke? Pa ja mogu reći da je Hrvatska sigurna zemlja. Kad govorimo o migrantima, onda moramo naglasiti da oni zapravo žele proći kroz Hrvatsku. Znači, njihov cilj nije da se zadrže u Hrvatskoj i da se bave bilo kakvim oblikom kriminala. Kad govorimo o oblicima kriminala, onda možemo reći da se to radi o provalama u kuće, u vikendice ili krađa osobnog automobila, opet sa ciljem, znači, da se prevezu od točke A do točke B ili da se jedno vrijeme stacioniraju na suho mjesto, ako je loše vrijeme u pitanju, da prespavaju ili da nađu nešto hrane, pojedu nešto i nastave. Koliko je to učestalo? Pa mogu reći da imamo takve slučajeve, ali ne možemo reći da je to u takvoj masi da je to da je poljuljana bilo kakva sigurnost. Evo, čuli ste, zapravo više od trećine ljudi smatra da je povećana nesigurnost u Hrvatskoj, da se povećava stopa kriminala. Popriličan broj ljudi također smatra da migranti ne smiju ulaziti zato jer svaka uređena država mora čuvati svoju granicu. Svaka uređena država naravno da mora čuvati svoje vanjske granice, naravno da mora imati u krajnjoj liniji dojma tko dolazi, tko prolazi. To je normalno. I tu nema zapravo nikakve dileme. Ono što je s druge strane vidljivo je opet ta činjenica, dakle,
službeni čovjek kaže službeno na javnoj televiziji da nekakvog divljeg porasta kriminaliteta tu nema. Naravno, nije rečeno da nema ničega, ali to nisu valovi o kojima, dakle, koji bi bili razlog za neku veću paniku. Mi, evo sad u ovim predstojećim izborima, čuje se u medijima da nek dio stranaka praktički priča o valovima migranata koji se valjaju prema Hrvatskoj. Tih valova nema. Dakle, sve ovo, sva ta množina ljudi o kojima sad pričamo u Bosni i Hercegovini, ako to stavimo u kontekst 2015. To je 3-4 dana tadašnjeg prometa koji smo vidjeli, koji je došao, prošao i koji nije izazvao nekakve ovakve tektonske političke promjene, nije bio tema na izborima. Prema tome, mislim da tu prije svega treba spustiti loptu. A dobro, u čemu je problem? Zašto većina javnosti ima takvu percepciju prema migrantima? A bojim se da je cijela ova tema postala popularna. Postala je popularna u jednom dijelu ne samo hrvatskog, nego šireg političkog spektra. Na ovim europskim izborima se to jako fino vidi, budući da u isto vrijeme na iste teme izlazi čitav niz zemalja na izbore. I mislim da je to jedno od onih područja gdje se pretaču teme, pretaču se u krajnjoj liniji politički savezi i onda dobijemo na našu domaću scenu nešto što zapravo nije baš zasnovano. Gospodine Čeliću, u kojoj mjeri zapravo hrvatska granica, s druge strane i Bosna i Hercegovina, taj dio koji je jako dugačak, koliko je ta granica propusna? Čuli smo da trend tih ilegalnih pokušaja ulazaka raste. Kakvo je postupanje policije? Imate li dovoljno policajaca za zaštitu tog dijela granice? Pitanje je i koliko onih koji ilegalno pređu, a policija ih ne registrira? Pa moram reći da je hrvatska granica najveća granica Europske unije. Znači, mi ne možemo sad staviti čovjeka na svakih 10 metara. Mi imamo sasvim dovoljan broj ljudi da odgovorimo na ovaj problem. Ali naravno, tu su i tehničke zaštite. Znači, imamo cijeli niz sustava tehničke zaštite i mogu reći da hrvatska policija kvalitetno čuva svoje granice. Tu se postavlja pitanje krijumčarenja ljudi. Samo u prva tri mjeseca policija je uhitila 200 krijumčara. Što vam ta brojka govori? Povećani broj krijumčarenja. Znači, imamo ljude koji smatraju da će na lak način, na brz način doći do velike količine novca, ali hrvatska policija zaista provodi i sa susjednim zemljama zajedničke operacije, akcije i imamo odgovore na ta pitanja i evo, kao što ste i sami rekli, imamo velik broj rješenja takvih kaznenih djela. Evo, gospodine Tabak, imamo još samo 30 sekundi. Koliko je zapravo krijumčarenje ljudi unosan biznis? Hvataju li se glave tog biznisa? Pa to je jako teško. Dakle, vi uvijek zapravo najčešće uhvatite ljude na terenu. Dakle, one koji vode same koordinatore, same organizatore, da ne velimo računovođe, zapovjedni kadar, to je jako teško uhvatiti. A stvar je jako atraktivna jer što je veća kontrola, što je oštriji režim, mi se spremamo i za Schengen, to ima utjecaja, što je dakle teže proći, to je veća cijena. A veća cijena naravno da privlači ljude da probaju. Mislim, veliki. I sve bolja i bolja organizacija tih krijumčarskih lanaca u svakom slučaju. Gospodo, hvala vam puno što ste bili gosti večerašnje Teme dana. Hvala vam. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav.